Što ako se ozlijedi Ristovski? Tko igra desnog bočnog, unaprijed upozoravam, ne prihvaćam Ljubičića kao odgovor. Ne bi ga ni dali. Jadni Ljubičić. Aha, mislim. Realno... A evo, izgleda je Kofi Kuao blizu. A sad? Daj ponovi, molim te. Izgleda da je pojačanje iz Meca Kofi Kuao blizu. A gled, ja sam mišljenja da moraju. Mislim, Harami je out za sezonu, Ristovski nije u najboljem izdanju koje može biti. Naravno, postoje objektivni razlozi i on je svašta proživio u zadnje vrijeme, ali moraju imati nekakvog backup, backa na toj strani.